Dakle, vrlo skoro će Hrvatski zavod za javno zdravstvo objaviti preporuke za cijepljenje djece. U njima nema ništa posebno novo, to je posebno cijepivo koje je registrirano i mi to cijepivo očekujemo, ako se ne varamo, oko 15.12. bi trebalo doći u Hrvatsku i nakon toga će mogućnost cijepljenja djece biti otvorena. Dakle, mi smo napravili sve preduvjete koji su potrebni da to ispitivanje krene, ali da bi to bilo napravljeno po svim znanstvenim kautelama, bilo bi dobro da se to sve obavi u isto vrijeme, pa evo sad dogovaramo termin kad će to početi, da li krajem ovog tjedna ili u ponedjeljak sljedeći tjedan, dakle sad upravo dogovaramo da svi počnu otprilike u isto vrijeme. To će biti veliki broj testiranih u puno zdravstvenih ustanova u Hrvatskoj, pa je bilo potrebno neko vrijeme da se napravi infrastruktura i što se tiče testiranja i što se tiče dizajniranja ispitanika, uzorka i metodologije. Mislim da smo sad sve te preduvjete odradili i vrlo skoro može početi to istraživanje. Gledajte, o tome smo puno puta govorili. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je napravio jako puno napora da objasni pažljivo pročita i rastumači navode iz literature o tome da li je potrebno cijepljene osobe testirati ili ne. Dakle, postoje neke situacije kad je potrebno i cijepljene osobe testirati, ali to sasvim sigurno neće biti redovita praksa.